Ξανά. Μέλα η τίτλο. Περάτε Ευρώπα. Θα είμαι μιλιάρτη τώρα όλοι μόνοι ως ελικό. Πάντα. Odnosni most između pojavnosti i vječnosti. Božanstveno dugujemo snagu vjere s onima koji su preminuli i s onima koji su prije nas ovdje živjeli. I kao ljudi duha i želje da svijet bude bolji i da Bog svojim milosrđem oprosti naše slabosti i oduševi nas za ona dobra djela i vrijednosti za koje su dali živote naši branitelji i toliki drugi tijekom povijesti. Pa ćemo za njihov pokoj, a također i za naše bolje orijentiranje i traženje dobra izmoliti Oče naš. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napad, nego izbavi nas od zla. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Pokoj vječni daruj im Gospodine. Svjetlost vječna. Počivali u miru. Amen. Ste moji milijardu dolara i još ste ukrali 25 milijardi dolara, sve u Širokom Brijegu. Lopovi gori ste od partizana. Gledaj ti to.